Uz krizu u Ukrajini pratimo i krizu vlade. Zbog toga pozdravljam saborskog zastupnika HDZ-a, bivšeg ministra pravosuđa Dražena Bošnjakovića. Dobar dan, dobrodošli, gospodine Bošnjaković. Dobar dan. Jesam dobro rekao kriza vlade ili vi u HDZ-u ne mislite da postoji kakva kriza zbog ovoga što se dogodilo s Darkom Horvatom i s ostalom dvojicom članova? Pa gledajte, u svakom slučaju nije to ugodna situacija i nije to nešto što je dobro došlo, ali u odnosu na ove zahtjeve vezano za raspuštanje, za nove izbore, mislim da je situacija sa saborskom većinom stabilna i na taj način zapravo kada dobijemo novog člana vlade, umjesto razrešenog, stvari mogu ići dalje. Znači neće biti izbora? Kako stvari govore, izbora ne bi trebalo biti, jer saborska većina, što sam rekao, nije upitna. Saborska većina i dalje postoji i stoga zapravo radi svih ovih akcija koje su u tijeku nema razloga da se to sve prekida i da idemo u nove izbore. Novi izbori bi bili ako nema potrebne saborske većine, onda se o tome može razgovarati. Ali u ovom trenutku koliko vidimo, saborska većina nije upitna. Dobro, je li upitan legitimitet vlade u kojoj tri osobe su pod istragom? Sve dok postoji saborska većina i dok ta vlada ima podršku u saboru, dakle nije upitna niti vlada. Što se tiče jednog člana, znamo da je u istražnom pritvoru. Što se tiče ova dva druga člana, ja ne vidim nikakva formalna rješenja u kojem svojstvu bi oni bili, tako da to trebamo zapravo gledati dalje razvoj situacije. Dobro, mi smo za gospodina Miloševića shvatili da on naveden u onom priopćenju USKOK-a kao šesto okrivljeni. To je priopćenje. Da, to je priopćenje, međutim formalni akt kojim neko dobija status ovakav ili onakav, to je nešto potpuno drugo. Dakle, to čekate da biste onda zaključili što moramo je s njim? Moramo vidjeti cijeli razvoj situacije kako će ići dalje. A što je sa Aladrovićem? Za njega nemamo ga ni u priopćenju još. Jednaki odgovor, kažem, ne znamo uopće u kakvom je statusu, ne znamo kakve se radnje, da li se uopće neke radnje provode ili ne provode. Dakle, čekamo razvoj situacije da vidimo što će biti dalje. Dobro, ali kad jednom dođe, bar za Miloševića, ajde sad, možda za Aladrovića ni neće ništa doći, ali za Miloševića ako dođe nekakav formalni akt, onda će biti činjenica da i formalno on okrivljenik, ne samo u priopćenju. Može li okrivljenik biti član vlade? Gledajte, ako dođe, onda ćemo razgovarati. Ovdje sad hipotetski šta će biti, ako će biti, kad bi bilo, šta bi bilo, mislim da to nije ni korektno u odnosu na ljude, mislim da to nije u redu. Dobro, ajmo hipotetski, bez osobe. Ajde, bili ste i sami član vlade i ministar, ono, može li neko biti ministar, a da se protiv njega vodi kazneni postupak? A vidite da ne može, ako je čovjek u pritvoru, on je dao je ostavku, razrješenje, ali ove nisu uhapsili. I to je tako situacija. Iako kažu da su imali namjeru, ali su se bojali pada vlade, pa nisu za to kapsili. To ne znamo šta su imali namjeru, ali u svakom slučaju nagledali smo se u javnom prostoru svega i svačega u proteklom razdoblju, da su ljudi ovako spektakularno hapšeni, da se vodio postupak protiv njih i onda na koncu je došlo do ishoda gdje je utvrđeno da su oni nevini. Stoga ne bih htio kalkulirati o bilo čemu. Da, dobro, ali može li ministar biti neko protiv koga se vodi kazneni postupak za zlouporabu položaja ovlasti? Po vama. Mislim, bez da je u zatvoru. Gledajte, ono, u svakom slučaju, ako se protiv nekog vodi kazneni postupak, kako bi bio ministar i donosio odluke, opterećen je kaznenim postupkom. Mislim da bi to bi bio teret za svaku vladu. To bi bio teret za svaku vladu, a zapravo bi bio i teret osobno za tog čovjeka koji zapravo pitanje prijedloga njegovih odluka svako bi mu mogao staviti na nos. Pa čekaj malo, ti si opterećen jednim takvim postupkom. I s te strane to zaista ne doprinosi, kao što ne doprinosi ni ova situacija u kojoj sad jesmo. Jedan ministar je, on je u istražnom je zatvoru, on je podnio ostavku, više nije. Sada ide procedura zapravo izbora imenovanja novog ministra. A što se tiče svega ovoga što se njemu stavlja na teret, to trebamo vidjeti kakav će razvoj situacije biti. Dobro, sumnjate li vi i dalje u HDZ-u, kao što je te sumnje iznio premijer Plenković u subotu, da je ovo namjerno odabrani tajming da se sve ovo dogodi i da do neke mjere čak sumnjao moguću neku sabotažu nekoga iz DORH-a? Pa premijer Plenković to nije tako rekao. Možemo vagati svaku njegovu riječ, on to nije tako rekao. I na kraju krajeva Plenković je vrlo jasno rekao da štiti neovisnost pravosuđa i da HDZ ima šapu nad pravosuđem, vjerojatno se ovakve stvari ne bi dogodile. Ali da ovakve stvari se događaju, jer HDZ štiti neovisnost pravosuđa i u svakom slučaju
pravosuđe treba postupati tamo gdje postoje ozbiljne sumnje, gdje postoje ozbiljni dokazi da je nešto nepravilno počinjeno. Ali kao što sam već rekao, mi smo svjedoci situacija gdje se velike pompe radile i gdje smo onda imali ljude koji su bili opterećeni postupcima i onda bi ti postupci završili sa njihovom nevinošću. Državno odvjetništvo ima sjajne rezultate, gledamo u izvješćima o njihovom radu. Oni u pravilu već više godina unazad od 10 podignutih optužnica 9 završi osuđujućim presudama. To je vrlo visok postotak. Međutim, u ovim predmetima, tako da kažemo, predmetima koji su u fokusu javnosti, gdje javnost zapravo želi čuti što prije ishode, e tu, ako napravimo neku analizu, mislim da tu ne stoje tako dobro. O ovom postupku vam ne mogu govoriti koji je sad. Možda više možete vi meni reći nego ja vama, jer tu sad informacije zaista izlaze u javnost iz minute u minutu i sata u sat. Tako da teško je stvoriti jednu sliku šta je u svemu tome opravdano, što to nije opravdano. I to će postupak reći, pa ćemo vidjeti u budućnosti šta će biti. Ali prva teza, pravosuđe mora biti neovisno. I to, ako se sjećate polemike na razini predsjednik države i predsjednik vlade je vrlo jasno rekao, ja ne trebam informacije, niti mene treba neko obavještavati što on radi. Jer kada to radi, onda više nije. Dobro, ali ipak se stekao da imamo subotu da je iznenađen s ovim i da je mislio da će mu neko reći da mu hapse ministra. Uostalom, bi li trebao o tome biti obavješten premijer da član njegove vlade će biti uhićen? Kao što smo i prije govorili, državno odvjetništvo treba postupati neovisno, jer ako vi obavještavate, ako vi nekoga nešto tražite, tu pitate, to je već na neki način kao da čekate uputu. S te strane mi možemo zaista polemizirati je li to tako trebalo, je li to tako u redu, jer vidimo da je vrlo to delikatno, da je to vrlo osjetljivo, ali ne raspolažemo činjenicama. Državno odvjetništvo je to koje raspolaže činjenicama, zašto je išlo u takvu jednu akciju, tako široku. Ja se samo nadam da to neće završiti kao što su završili neka druga spektakularna uhićenja, pa ćemo na kraju imati zapravo rezultate kao što su bili. Dobro, zašto oni to tako rade? Bili ste i ministar pravosuđa, radili ste na reformi između ostalog cjelokupnog pravosudnog sustava, onda zašto to ne valja taj dio u državnom odvjetništvu? Nema ni rezultata, a kažete i način im je kriv. Nismo, za ovo konkretno mi ne znamo. Ja govorim samo spominjali da rezultat kad se pogleda statistički za ove stvari nije tako dobar kao što općenito. Ja govorim o situaciji gdje mi napravimo zapravo veliku pompu kod tih hapšenja, gdje tamo čovjek živi pa je policija već znala unaprijed, mediji su znali, televizijske kuće su znale, pa čekaj kod te kuće, pa onda se snima kako se nekoga hapsi i kako ga se stavlja u auto. I onda nakon svih tih stvari izlaze informacije ko je tu šta kome rekao, kakve su dokazi jedne strane, kakve su zapravo moguće obrane. I onda dođemo zapravo u ovakvim predmetima često do ničega. To je nešto što o čemu treba voditi računa kada se u nešto kreće. Da li postoje dovoljni razlozi za tako neku akciju? Jer ovdje se radi, znate, oduzeti čovjeku slobodu. Sloboda je najveća vrednota, Ustavom je zaštićena. To mora imati određenu razmjernost u odnosu na cilj da očuvate nečiju slobodu i u odnosu na to da ju ograničite ili oduzmete određenu vrijeme da dođete do određenja. Ali DORH je tako mislio i u odnosu na minoriziranje premijera, uopće kvalifikacije tog dijela, štete koja je nastala, iznosa i tako dalje. Njima je DORH koji je jedna strana u postupku, odnosno USKOK, za početak im je povjerovao sud, odnosno istražni sudac koji je odredio pritvor. Istražni sudac je odredio pritvor, dakle on je povjerovao da oni imaju dovoljno dokaza i sumnje i svega što treba za taj čin i da su to napravili na takav način. Jel? Točno, ovdje u ovom predmetu istražni sudac je odredio pritvor, smatra da je potrebno, ja doduše ne znam razloga, mogu samo nagađati, vjerojatno radi mogućeg utjecaja na svjedoke, znači da se odredi određeno vrijeme u kome će se saslušati svjedoci i tek tada će se doći blizu odluke da li uopće ići dalje, da li podizati optužnicu, neki akt ili tako nešto. Što ćemo tek vidjeti. Dobro, ali
kažem, ono, njima je u odnosu na ocjene vas sada i premijera sud povjerovao da je težina kaznenog djela takva i razlozi postoje da on bude tamo pritvoren. Ja nisam dao nikakve ocjene, jer imam vrlo malo na stolu činjenica osim ovo što vidim u medijama. Tako da ja nemam nekakve ove činjenice temeljem... A dobro, onda premijer jeste. Ja samo upozoravam... Jer premijer je bio rekao da je tajming čudan, zašto subota ujutro nakon njegovog super tjedna, zašto se čovjeka hapsi, zašto ga se nije pozvalo na razgovor, da je on u državnom odvjetništvu, da bi on to napravio tako i tako dalje. To su sumnje na koje svako ima pravo, razumijete? Ali ja, čak i čelnik izvršne vlasti u odnosu na neovisno pravo. Da, ali on nije nikome rekao postupite ovako ili zašto ne onako i takve stvari. On to nije nigdje rekao. I da pače, ja mislim da upravo i akcija kako je izvedena se vidi da je pravosuđe neovisno. Ja ne vidim u principu nešto drugo. Ja mislim, stavovi oporbe su bili, juče su htjeli smijeniti glavnu državnu odvjetnicu, danas je slave već kao, ne znam ti, najveću heroinu. Vaš stav će prema njoj biti isti, da primjerice u travnju kad bude godišnje izvješće. Kad bude godišnje izvješće, mi ćemo vidjeti kako je godišnje izvješće. Raspravit ćemo sve te činjenice, ali ono što možemo reći... Dobro, pretpostavljam da u odnosu da ste ono pohvalili nedavno koje je prihvaćeno, da neće biti velika razlika. Da oni u zadnjih nekoliko, možda zadnjih više godina, oni imaju izvješća koja govore statistički gledano. Od 10 optužnica 9 završi pravomoćnim osuđujućim presudama. To znači da oni u principu ne dižu optužnice tek tako. Međutim, u ovim velikim predmetima mi smo isto svjedoci ili da vidi da se događa da ti predmeti ne završavaju dobro, a zapravo počnu sa velikom pompom, velikim spektaklom, hapšenjima, velikim praćenjem javnosti i onda dođemo gdje? Dođemo do Polančeca koji je oslobođen, dođemo do Srđana Mladenića, dođemo do, ne znam, Rončevića, Bandića, pokojnog u nekim predmetima. Znate, to su predmeti koji su punili stranice, koji su zapravo jako često bili Dobro, i onda ćete to... problematizirati kod tog izvješća. Gledajte, to raspravite. Ćemo vidjeti kada dođe na dnevni red Sabora. Mi ste to postavili Sabora, pitanje da, isto da. I kad ste o zadnjem izvješću raspravili, to sad vam je upalo u oči da u tim razvikanim predmetima nema rezultata. Pa mi smo to postavljali i prije. Ja sam to upozoravao i prije. Ovo nije prvi put da je upozoravam na to, da je potrebno jako dobro procijeniti. Hoću reći sad zbog toga procijeniti. Jer je taknulo vašeg ministra na dužnosti, pa sad gledajte, to nema problematizirate tu vaš iz HDZ-a. Nema tu vaš i naš. Ako postoje ozbiljne sumnje, ako postoje ozbiljne činjenice, po meni, bilo ko, bio to, ne znam, neko vama u familiji, meni u familiji, postupak treba ići. Da. Dobro, ajmo se vratiti na ovo obavješćivanje zapravo oko samoga uhićenja. Kaže vaša bivša, vaša kolegica, bivša ministrica pravosuđa Vesna Škare-Ožbolt, kako misli da ne bi bilo u neskladu s Ustavom i sa zakonom da se čelnika izvršne vlasti obavijesti, ne znam sad kad bi to bilo primjereno, da će se dogoditi nešto tako da se članu njegove, da je to po njoj pitanje nacionalne sigurnosti na koncu. Pa gledajte, nije u neskladu sa Ustavom i zakonom i ovo kako se dogodilo, da neko nije obaviješten, jel? I to nije u nikakvom neskladu, a što se tiče ovo se radi o čistoj procjeni zapravo čelnih ljudi u državnom odvjetništvu, složenost same akcije, složenost predmeta i oni su postupili, to biste trebali pitati njih. Da, a dobro, ovaj institut imuniteta u vladi, je li on dobro uređen? On je postavljen tako kako je postavljen, da zapravo postoji što se tiče ovih postupaka do zapriječene kazne od 5 godina do ove oštrije kazne kad se radi o takvim kaznenim djelima i on je podložan raspravi da li to u budućnosti treba napraviti na drugačiji način ili ne. Ali tu bih prepustio više stvar samim stručnjacima koji bi mogli reći kako bi to trebalo napraviti u budućnosti. Mi sad imamo regulativu kako. Dobro, očito za Horvata takav zahtjev u vladu nije stigao, pa je onda i time očito sumnja da je to djelo teško do razine do 12 godina može biti kazna, ako je veća znatna materijalna šteta ili korist tu u predmetu. A što je s ovom ostalom dvojicom? Je li došao i kakav zahtjev u vladu za odobrenje? U mojim saznanjima nije ništa došlo, već smo i rekli ne vidimo, jer za Horvata je jasno u principu što se tiče samog akta državnog odvjetništva, on je zapravo istraz, jel? Ali ovdje nemamo nikako zapravo formalno rješenje da bi govorili o bilo kakvom. Dakle, za Miloševića, ako je on naveden onome priopćenju, a nemamo formalnog akta, mi sada ne možemo ni znati je li on
za kaznu koja je zapriječena, dakle, više od 5 godina, jer nema formalnog akta nikakvog formalnog u postupku. Formalnog akta nema, to smo već rekli. Znači, onda bi to značilo da... Dan, niti jedan, niti drugi, niti ne znam ko nema nikakav formalni akt da bi bio opterećen nekakvim statusom vezano za zakon o kaznenom postupku. Da, dakle, onda ne može se tumačiti da je kazneni postupak u tijeku protiv nekoga, a da nije traženo odobrenje vlade. Ne može se, i to se nažalost u našem javnom prostoru jako zaboravlja. I zaboravlja se i ona ustavna presumpcija nevinosti da se nikome ne može imputirati da je kriv sve dok se pravomoćnom kaznenom presudom ne dokaže nečija krivnja. Dobro, znači sad u slučaju Miloševića, njega će onda zvati. Postupci, imamo situaciju kad počnu ovakvi postupci, ljudi budu malte ne presuđeni već prije. I onda kad budu oslobođeni, kao što je već bilo, onda nikom ništa. Da, to treba pitati ove koji ih optuže ako ovaj... A to treba pitati zapravo puno širi sloj društva koji zapravo ovaj, ljude optužuje, a da presude nema. Da, dobro, ali jedno, vi znate i sami kako postupak teče, ono, ima faze, ono, od kojih je jedna faza predistražni postupak, pa je onda istraga, pa je dalje onda optužnica, pa je neko suđenje. Da, da, problem je u tome što mi ljude optužujemo i osuđujemo već u principu u ovoj fazi kada nema činjenica za to. U tome je problem. Dobro, pa to ne rade svi. Možda neko vidi drugčije, ono, vi i ja, možda onaj, evo, tu kolega ili kolegica. Ja mislim da puno ljudi to vidi, da trebate sve akcije i medijske u takvim situacijama prilagoditi toj ustavnoj presumpciji koja je jako važna. Hrvatska se inače i naplaćala kazne radi toga, jer se to smatra na Europskom sudu za zaštitu ljudskih prava, to se smatra i nedozvoljeni pritisak na pravosuđe i Hrvatska je tu radi izjave nekih ljudi i plaćala određene kazne. A dobro, nisu krivi mediji jer im je neko dao izjavu, nego onaj koji je dao izjavu, na primjer. Tako je, i bilo je, i tu je bilo plaćanje. I tu je bilo plaćanje. Tu smo čisti mediji, naravno, prate profesionalno ono što je u tijeku i kako je u tijeku, a dio ove priče s tim što vi iz HDZ-a zadnjih par dana govorite o curenju informacija se može smatrati taktikom tužiteljstva, kao što taktiku ima i obrana. Vidjeli smo u slučaju Tomislava Ćorića da, kako je rekao premijer Ficlek, iz istrage dolaze jer je to u interesu obrane. Da, ali gledajte, taktika ne može biti da se odaje nešto vezano za sami postupak. Postupak mora biti na neki način zaštićen i ne može javnost polemizirati oko samih konkretnih nekakvih dokaza ili nekakvih činjenica koje tek treba dokazati. To je stvar ipak postupka i to treba raditi u nekakvom miru bez nekakvih utjecaja i pritisaka. Tako da s te strane te stvari treba svesti zaista na mjeru. A dobro, kako to možete učiniti kad kažete imate zakon? Bude obavještena u mjeri u kojoj javnost ima interes. Dobro, i posljednji put ste poručili bili Zlati Hrvoj Šipek da očekujete od nje da više komunicira s javnošću i sad joj je pozvao premijer da stane pred kamere, ali ona to nije učinila. Kaže, točno, ja sam to i zadnji put rekao da treba. Da. Ne, nije to, znate, uputa da vi sad, ono, ja kažem, vi to morate. Ali za dobrobit zapravo institucije, za dobrobit postupaka koje se vode, jest upravo to da se da informacija, a da se ne ugroze zapravo ovaj kazneni procesi i na taj način zapravo spriječimo upravo ovo što se dešava. Jer nemojmo zaboraviti, imamo mi neke postupke koji se vode za odavanje tih informacija, imamo mi čak tu i neke nepravomoćne presude i to je nešto što zapravo ja mislim da bi jednim pravodobnim izvješćavanjem javnosti o postupcima koji su u tijeku da bismo to izbjegli. I na to ćete upozoriti onda prilikom rasprave u godišnjem izvješću. Tako, i zadnji put sam na to upozoravao da je potrebno zapravo raditi na tome. Ali nisu vas poslušali, da. Mislim, koje instrumente imate kao sad zakonodavna vlast ili ajde neću sad miješati izvršnu, da DORH promijeni svoje ponašanje u tom smislu? Apsolutno mislim da u ovoj fazi u kojoj jesmo, da trebamo upozoravati na to i imaju oni službu za odnose sa javnošću, mislim da trebaju raditi na tome. A ukoliko ne budu napravili veće iskorake u tom smjeru, onda možemo vidjeti zapravo i druge mjere. A koje su to druge mjere? Druge mjere da nećete mogu biti... prihvatiti izvješće godišnje? Ne. Druge mjere mogu biti promjena normativnog okvira. Aha. Mogu biti promjene normativnog okvira. Ne strahujete okvira, da će oni sad to shvatiti toga... kao discipliniranje njih? Ne. Nikako discipliniranje. Kao što vidite, ne poduzima niko nikako discipliniranje u odnosu na njih. Oni što se tiče vladajuće koalicije slobodno rade svoj posao, neovisni su, niko ne utječe na njih, ali ovo što smo rekli smo i kod zadnjeg izvješća, dobronamjerno morate komunicirati sa javnošću. Nije to samo da smo mi rekli, nego mislim da je to sadržano čak i od nekih
tijela Europske komisije. Dobro, recite nam još na kraju onda, znači sad bi postupak bio što se Borisa Miloševića tiče da će s njim biti obavljen razgovor ili što već, i onda u toj fazi onda bi išla obavijest vladi ako ima za tim potrebe za ovo odobrenje. Borisa Miloševića nema nigdje u tim aktima. Nema nigdje u tim aktima gdje mu se nekakav status određuje. I on nema nikakav formalni činjenik. I on nema u ovom trenutku, ja ne vidim šta bi bilo sa njim. On je u ovom trenutku čovjek koji nema nikakvu odluku da bi on bio u statusu ovoga ili onoga. Dobro, a ono prije što ste rekli, dakle svakako vrijedi da mislite da ministar s kaznenom prijavom ne može biti ministar, jel? Gledajte, odnosno kaznenom postupkom. Kazneni postupak je veliki teret na leđima bilo koga i po meni to bi bio teret i za vladu, a pogotovo za njega osobno kao čovjeka. Evo, sad mi gledamo da se bira novi ministar graditeljstva. Znate li će to biti Stjepan Čuraj? Ne znam. Ne znate. Ali hoće li stati na tome ili ako budu još dva člana vlade imala kazneni postupak, što će onda? Šira rekonstrukcija biti? To ćemo vidjeti. Ako se dogodi, to ćemo onda razgovarati. A ovdje sad, šta bi bilo? Mislite da bi u tom slučaju onda bila potrebna šira rekonstrukcija vlade? Ako bude više ljudi zahvaćeno, onda je druga situacija. Onda moramo sjesti opet u okviru i koalicije i svega i analizirati postojeću situaciju. Zato možete reći bez izbora? U ovoj situaciji vladajuća većina je stabilna i mislim, ne znam, sad se čuju glasovi, kaže Čačić da nisu ih pitali za ovoga Čuraja, da oni neće za to glasati. A dobro, imate vi drugih. Vidjet ćemo. Znači nije isključeno danas je, ni šira rekonstrukcija vlade, pitate, ovisno o ovim, gledajte, ovim statusu ove dvojice. U tijeku je sastanak koalicije, jel tako? I Radimir Čačić je isto na tom sastanku. Nakon ove sastanka ćete dobiti pravodobnu informaciju. Pa ćemo vidjeti. Pa ćete vidjeti. Ali neka šira rekonstrukcija vlade ovisit će o statusu ove dvojice ministara, jel? To ćemo vidjeti što će donijeti budućnost. U svakom slučaju ovaj jedan je razrešen. Nije isključena šira rekonstrukcija vlade. Vidjet ćemo. To ćemo vidjeti u odnosu na činjenice koje su danas. Nema potrebe za tim. Dobro, hvala vam gospodine Bošnjaković. Hvala vam.